Ono čega se sjećam jeste, znači, pucnjava, ne znate više ni ko puca, ni u koga, ni šta. Jednostavno, u toj pucnjavi je dijete nedužno stradalo, smrtno, nažalost. Tada 9-godišnji Damir Konjić ubijen je prilikom povlačenja protjeranog stanovništva prema slobodnoj teritoriji. Još 55 civilnih žrtava rata iz Koraja, mahom starije životne dobi, nisu uspjeli izbjeći tragediju. Od tog broja još se traga za 30-ak kako bi bile barem dostojanstveno ukopane. Ono što svake godine poručujemo je da želimo samo da pronađemo kosti tih naših očeva, majki, nena, djedova, ne znam, komšija, kako bi oni pronašli svoj smiraj. Nažalost, nemamo podrške ni od strane lokalnih vlasti, ni od, ne znam, nekih drugih institucija kad je to u pitanju. Nešto civilnih žrtava smo sami pronašli, dakle, čišćeći ruševine, kuća, ne znam, zapuštena imanja, tako smo i pronalazili te kosti, te posmrtne ostatke tih ljudi, jedne po jedne sahranjivali. U Korajskoj centralnoj džamiji učen je tevhid za civilne i vojne žrtve rata. Položeno cvijeće na spomen obilježja u Koraju te kod Gnjičkog mosta, gdje je poginula najmlađa žrtva, kao i na spomen obilježje u Čeliću. Prethodilo je tome čitanje imena civilnih žrtava rata, posjeta spomen sobi u Koraju, kao i marš mira na relaciji Koraj-Čelić. U Koraj se od prijeratnih 3000 stanovnika vratilo tek 1300, koji većinom žive od plasmana šljive i jagode. Ima ovdje pomaka, ima ovdje nekakvog boljitka, ima nečega boljeg, samo sve sporo ide. Mislim da je ovo tranzicija, mogu je uporediti ja sa historijskim događajem negdje 70. godina prošlog vijeka, kad su ljudi hrlili trbuhom za kruhom po Njemačkoj, lijevo, desno, i sad dolazi do rasterećenja radne snage, bit će veća potražnja za radnom snagom. Jedan od možda samo 3% mladih koji su odlučili ostati u Koraju je i Mahir Čajvanović, mladi inženjer građevinarstva zaposlen u Čeliću. Stanje nije bajno, daleko od toga, ali sve dok se trudimo i dok želimo da napredujemo, želimo da nešto ostvarimo, vjerujem da će nam tako i biti. Za zločine u Koraju još niko nije odgovarao. Povratnike, kao i u većini sredina gdje je bezumlje nadvladalo dobrotu i solidarnost bivših komšija, boli što se sa pojedinim od njih svakodnevno susreću.